Hvala lijepo poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, uvažene kolegice i kolege. Svake godine sportaši iz različitih sportskih disciplina osvijete svojim rezultatima i uspjesima ime naše domovine. Svi naši sportaši su zapravo istinski naši heroji i junaci čiji nas uspjesi i rezultati motiviraju i vesele, a njihovi padovi rastužuju i žaloste i oni su ono najbolje što Hrvatska ima i koji ovu zemlju predstavljaju u najboljem svjetlu. Često zaboravljamo na sav njihov trud, neuspjehe, nedostatke potpore, borbu sa vjetrenjačama, ali i borbu sa onima iza zavise od kojih mnogi profitiraju na uspjehu naših sportaša i često postavljaju pozornicu prema svojim osobnim interesima. Cilj ovog govora je već nešto o čemu sam pričao u Hrvatskom saboru, ali nažalost stvari se nisu pomakle u željenom pravcu, već čini mi se da idu neke stvari i dalje u pogrešnom smjeru. I cilj je da zapravo potaknemo te promjene. Ovdje ću konkretno pričati o Hrvatskom šahovskom savezu. Hrvatski šahovski savez je mali savez u kojem već godinama stvari nisu posložene kako treba i sav trud koji je Vlada RH ulaže u poticanje šaha nije polučio odgovarajući uspjeh. Štoviše, zabrinjavajuće je da su dva naša najbolja igrača, Šarić i Bosijočić, odbili zbog stanja u Hrvatskom šahovskom savezu nastupati na Olimpijskim igrama. Na posljednjem pokušaju zapravo održanoj skupštini Šahovskog saveza 25.2.24. tajnik saveza je angažirao zaštitare koji su protivno zakonu i statutu onemogućili ulazak svim delegatima u salu kao i predstavnicima medija i policije. Srećom isti nije dobio legitimitet od nadležnih upravnih tijela. Iz tog razloga na posljednjoj sjednici Vijeća Hrvatskog olimpijskog odbora 2. rujna 2024. donesena je odluka o prestanku financiranja Hrvatskog šahovskog saveza uz obrazloženje. Vijeće Hrvatskog olimpijskog odbora jednoglasno je prihvatilo prijedlog o obustavi financiranja Hrvatskog šahovskog saveza zbog nezakonitog poslovanja, a to bi trebalo potrajati sve do uspostave legitimnih tijela saveza i poslovanja u skladu sa zakonskim aktima. Savez je 1.7.2024. iselio iz Doma sportova i nije poznata lokacija preseljenja. On je jedini nacionalni sportski savez koji ima zaposlena 2 tajnika, a nema fizičke adrese. Iako je Hrvatski olimpijski odbor nudio pomoć je od tajnika odbijane oko smještaja saveza i opreme. Danas se ne zna gdje je oprema, računala, dokumentacija, setovi povijesnih figura Dubrovnik na kojima se igrala olimpijada u Dubrovniku 1950. godine i koje su svojevrsno povijesno blago RH. Hrvatski šahovski savez nema opet predsjednika i u proteklih 8,5 godina imao ga je manje od 2 godine, dok savezom upravlja glavni tajnik saveza koji kontrolira bankovni račun i financije i ovo je ukratko presjek stanja u Hrvatskom šahovskom savezu. Do danas. Nova izborna sjednica Šahovskog saveza sazvana je 24. studenog 2024. godine u Zagrebu, a ono što zabrinjava i ono što je nužno upozoriti i poslati javnu poruku da stanje u Hrvatskom šahovskom savezu ne može se riješiti kroz nove kandidate bliske dosadašnjem vodstvu koji neće biti spremni na oštre rezove. Nužan je nadzor sportske inspekcije i drugih upravnih tijela kako bi se provodio Zakon o udrugama i Zakon o sportu. Hrvatski šahovski savez je zapravo trebao bi hitni restart i postavljanje povjerenika ako želimo da ovaj gordijski čvor malverzacije s brojem delegata, pojedinih klubova i igrača te isključivanjem sa natjecanja se zaustavi. Jer nažalost u Hrvatskoj je odlukom Hrvatskog šahovskog saveza pojedincima bilo zabranjeno igrati šah ako nisu poželjna opcija u savezu. Hrvatska je jedina država u svijetu koja u svom grbu ima šahovsku simboliku i naša je obaveza štititi dignitet te drevne igre jer trebamo sport nezagađen zlouporabama i nezagađen kršenjima pravila i zakona. Te se nadam da ćemo sve učiniti što je potrebno da se pokrenemo u tom cilju. Hvala.